ja sam inače profesionalni mijenjač pelena, idem okolo po kućama, mijenjam pelene dječici, obično to radim polako, uz pjesmu, uz igru, i tako da dijete ne osjeti da se promijenila pelena. Onda je, naravno, uvijek se trudim da lijepo očistim tu guzu, da ga lijepo namažem i da je promijenim pelena. Da dijete bude sretno i ne osjeti. A ovo natjecanje u biti, to je malo možda šokantno za dijete. I nisam navikao na to, na brzo mijenjanje pelena. Ja tu uvijek radim polako i uz pjesmu.